Dobrodošli na uskrsni koncert osnovne glazbene škole Jakova Gotovca u područni odjel Busovača, koji se već dugi niz godina održava u prelijepom ambijentu crkve Svetog Ante Padovaskog. Čuli ste skladbu Jurej Zmijan koji su izveli učenici drugog razreda Domagoj Šantić, Ivan Pravić i Tim Filipović, klasa Mario Magmar. A u istom sastavu slijedi fragment iz mađarske rapsodije. Dobrodošli i uživajte.
varijacija na